pjesma, čedo moje, pjesma i svirka čine narod. Svaka ptica svojim glasom pjeva i svaki narod ima svoj glas i svoju pjesmu po kojoj se poznaje. Kad sretneš stranca, ne pitaj ga nikada ko je i odakle. Pusti ga da zapjeva ili zasvira i sve će ti se samo kazati. Odmah ćeš znati da li je Bugarin ili Grk, da li je došao iz ravne Ungarije ili iz prekomorskih zemalja. Ako mu jezik ne možeš razaznati, njegovo pjevanje i sviranje uvijek ćeš razumjeti. Gusle i diple, trube i tambure, svirale i citre govore sve jezike svijeta. Nije zlo čuti i znati tuđu pjesmu. Zlo je zaboraviti i ne znati svoju. Teško onome ko svoju pjesmu ne pjeva. Čudo je pjesma, sine moj. U manjšnoj svirali, ne većoj od djetinjega prstića, možeš ponijeti cijelu Srbiju. Naši polkovi, karavani i brodovi nosili su je od Hispanije do Persije. U sred Carigrada, kad god sam htio doznati ima li kojeg Srbina na bazaru, slao sam svirca da iz male svirale pusti našu svirku. I gle čuda, ona je privlačila svakoga Srbina koji se tu u tuđini zatekao. Prepoznali su svoju pjesmu u vašarskoj vrevi i prilazili joj kao omazijani. Pjesma je bestjelesna kao i duše čovjekova. U pjesmi duša narodna obitava. Sve što se običnom riječju i pričom ne može iskazati staje u pjesmu i svirku. Zato ljubite svoju pjesmu i svirku kao dušu svoju. I pazite dobro da vam pred kućom nikad ne zasvira tuđa pjesma i zaigra tuđe kolo. Zato ljubite svoju pjesmu i svirku kao dušu svoju. I pazite dobro da vam pred kućom nikad ne zasvira tuđa pjesma i zaigra tuđe kolo.